Dobar dan, ljudi! Kenova! Šaljem veliki pozdrav iz Japana. Ovaj video snimam kako bi objasnio tko sam, što sam i zašto ću od danas svaki dan objavljivati video. Zovem se Kazuhiro. Od svoje 3. godine sam živio u Hrvatskoj i tako naučio jezik. Radio sam kao vodič za Japanaca dugi niz godine i tako sam naučio puno povijesti, shvatio koliko raznovrsnosti postoji i upoznao prekrasne ljude posvuda. Sada sam u Japanu i volio bih tim prekrasnim ljudima približiti Aziju. Stoga će se moj video uglavnom odnositi na vijest iz Japana, Azije i svijeta, iz pogleda jednog čudnog Japanca. U Europi nedostaje vijesti iz Azije. Stoga se nadam da ću nekim ljudima pomoći da dobiju bolji uvid o tome što se događa u Aziju, pa tako i u svijetu. Također, moja misija je prikazati realni Japan. Nedavno je gospodin Milić iz HRT napravio odličnu, opsežnu reportažu o Japanu. Volio bi produbiti ono što je on dotaknuo. I najbitnije, imam djecu u Hrvatskoj i volio bi da ih zanima porijeklo, te da im proširim svjetonazor. Zato ću obrađivati teme na način da je prihvatljivo i mlađima, bez psovki i prostih viceva. Vrste videa koji ću obrađivati su svako jutro u 7 objavljivati videa koji će vas zabavljati i informirati dok putujete prema školi ili prema poslu. Reportaže iz Japana, intervju sa zanimljivim ljudima i priče o umjetnosti. Bar jednom mjesečno prijenos uživo, gdje ću direktno razgovarati sa gledateljima, odgovarati na raznim pitanja, raspravljati o tome što bi su htjeli vidjeti ili gdje bi su htjeli da pođem. Prvo i drugo ću prikazivati na YouTube, a treće na Kik, gdje nema reklama dok se gleda. Za kratke obavijesti ću koristiti X. Eto, to je plan. A sada valja zasukati rukav i prioniti se poslu. Adio!